I evo nas ekipa Part 7, napokon je stigla stolarija i zatvorili smo kuću ovoga puta. Donosimo mu video kako je to sve izgledalo i što smo sve napravili u zadnjih par mjeseci. Nismo puno toga napravili zato što su bili blagdani, tako da ni ljudi nisu radili, hvala Bogu, ali došli smo evo dolje da popratimo ugradnju prozora i poguramo ove ostale radove. U međuvremenu je susjed počeo graditi, kao što vidite, a nama se od radova uradila samo voda za sada, s kojom isto nismo prezadovoljni jer nam je ovako išla po podu, što nije po projektu, ali o tome ću detaljnije drugi put. Jedan od razloga isto zašto smo došli je zato jer trebamo polijepiti hidroizolaciju na pragove, tamo ispod prozora, tamo gdje je nemamo. Tu sam se konzultirala sa nadzorom pa je rekao da bi to bilo dobro da napravimo, hvala Bogu pa sam se sjetila toga. Pa smo se zaletili u Bauhaus dan ranije, kupili ljepenke malo i evo uz pomoć prijatelja koji se time bavio odlučili smo zalijepiti tamo gdje nema, a i zapravo i tamo gdje ima, zato što zapravo nije polijepljeno po rubovima, već samo po podu, jel kako su zidari kad su radili zidove, kad su zidali. To nije ništa specijalno, možete to i sami uraditi ako vam također bude falilo, jer naknadno se to ne može uraditi. Znači kupite jednu bocu plina, plamenik i ljepenku, kakva god vam piše u projektu, i evo možete je zalijepiti čak i sami. Ispod vam ide sloj, obično ide sloj jedne hladnog premaza, onda vam ide ova topljena. Samo pometete da vam bude suho, čisto i to je to. Izgleda ovako. I na to sad može ići stolarija bez problema. U međuvremenu dok smo mi te pragove riješili, dečki su taman mogli unijeti svu stolariju i rasporediti gdje koja treba ići. Može. Da, namašti malo i po stiroporu, možda ga zaštiti. To je hidroizolacija. Je. Evo tu vidite Antonija di maže zapravo te prvi sloj hladnog bitumena i onda na to, kada se to malo posuši, dajte mu jedno pola sata, ali brzo se zapravo osuši, se gore topi i stavlja ova ljepenka koju ste vidjeli. Naravno, ovo su za sada samo pragovi, hidroizolacija će ići po cijelom donjem katu kada za to dođe vrijeme. Za sada ove kritične točke smo stavili jer to naknadno ne možemo napraviti nakon što postavimo stolariju. Ovdje vidite isto kako je to nezgodno ako stavlja se ovako po podu voda, što kao što sam spomenula nije baš po projektu, ali dobro, problem koji ćemo rješavati kasnije kad budemo radili hidroizolaciju. Prozore smo naručili Gealan, troslojne, sa RAL ugradnjom. To znači da ima zapravo traku po rubovima koja se također ne može naknadno nalijepiti. Ona se lijepi s unutarnje strane i onda preko zida. Ovako to izgleda. Prozor vam se uvijek stavlja tako da bude ravno niveliran. Vicima se zabija zavida u beton ili ciglu što već je i ispune se pepur pijenom. Dečki dolaze također za tjedan dana tu traku zalijepiti, ona također se lijepi sa nekakvom posebnom pijenom da bi dobro prtvila. Evo tu dečki taman montiraju ovu najveću vanjsku stijenu. I tu lijepo hidroizolacija koju je Antonio napravio, taman lijepo urađena prije montaže. Hoće li valjati? RAL nema s donje strane. Antonio se zabrinuo što nemamo ovu traku sa 4 strane, odnosno samo sa 3, pa sam ponovno zvala nadzor da provjerim što je s tim, jer računajte RAL traka uvijek treba ići sa sve 4 strane,
nadzor mi je rekao zapravo da je u redu što nema s ove donje strane jer cigla je šuplja, ako nema obrađene gornje površine cigle, a kod nas je kombinacija, negdje imamo beton, negdje ciglu. Kroz tu ciglu puše, tako da u svakom slučaju će se ta donja strana zabrtviti kad dođe izolacija i žbuka. Tako da u ovom slučaju nema problema. Mi smo također došli cijeli tjedan biti tamo, ne samo radi prozora, nego i zato što smo potražili još i drugih izvođača unutarnjih radova ko će raditi i grijanje, hlađenje i ostale stvari. Između ostalog imamo još i struje za završiti na gornjem katu, pa smo i to radili. Ali naravno ovo zatvaranje kuće nam je bilo apsolutno najvažnije i stvarno puno znači, zato što kada zatvorite kuću nema propuha, možete alate ostaviti i to stvarno puno znači. Evo i ovako kućica izgleda nakon što se sve montiralo napokon. Dečki su to radili u jednom danu. Pazi, voda je na terasi. Što malo istjerat. Evo, danas sam se bacila malo u akciju čišćenja. Znači, kako se gradilište otvorilo pored našeg, onda osim što je naše gradilište ostalo neočišćeno, dodatno je postalo odlagalište i za susjedno gradilište. Tako da sam zvala izvođača da sutra dođe lijepo da počistimo, odnosno da se odnese svo to smeće i pretpostavljam da se ovaj stražni dio kuće vrlo vjerojatno neće očistiti iz iskustva, pa sam odlučila evo skupiti malo smeća, bar ovog tipa od doručkova, ručkova i slično što je tu na našem gradilištu. A nađe se, hvala Bogu, svašta. Jogurti, sokići, chips, I guess. Ajde, to neka salata bila, I suppose. I danas su zabetonirali susjedovu ploču i onda su mi po drugi put izlili ovaj beton, višak betona, i sad za svu ekipu koja misle da to nije nekakav specijalni problem. Prošli put kada su to napravili, znači beton koji je izliven se posuši i onda ga morate zvati bager koji će on doći sa čekićem koji će to razbiti i onda on to ovak lijepo divno izgleda. I onda se dodatno morate baviti kako i šta ćete riješiti i kako ćete odvesti negdje ove gromade betona koje ne možete iskoristiti. Jel? Fun. Kad se lijepo dolje. Oh, Jesus. Znači, montirale su nam se i garažna vrata i struju smo uvukli u kuću tako da ne moramo vući s ormarića produžni kabel. I ono što smo super dobro napravili, znači, je ta razvodna ploča i s unutarnje strane i par žarulja smo stavili, par prekidača da se svi unutarnji radovi mogu raditi sa stabilnim pristupom struji. Znači, jednu tu, jednu tamo, jednu vamo i uopće ja radim po jednu provizornu utičicu. Kužiš? Imat ćemo i nešto izmjena projekta, grijanja, hlađenja. Tu smo još dobili nekoliko savjeta od raznih izvođača koji su došli pogledati, dati mišljenje, dati ponude.
Tako da tu ću vas sve updateati u sljedećem videu, što i kako se događa, što mijenjamo, što kada nešto promijenite i tako dalje. Evo ga, tu smo napravili skladišnu sobu, zato što nam je ovo pod krovom, jel? Garaža nam nije pod krovom, pa još znamo imati ovih problema malo sa kapanjem vode. Tu gdje još uvijek, a mislim, nema nigdje hidroizolacija, ali tu je ga na spoju. Treće se dobro uraditi hidroizolacija, ali evo. Struju imademo, doduše još uvijek od susjeda, ali dela. U međuvremenu, evo, do sljedećeg puta lijepo sam pomela sve očistila, tako da nam nije kaos u kući i sljedeći put dolazimo sa rješavanjem grijanja i hlađenja, pa da možemo staviti na pod estrih i na zidove žbuku, naravno prvo žbuku pa estrih. A dečki za prozore će nam ponovo doći još jednom zato da nam urade ono što je pogrešno došlo, a to je, hvala Bogu, samo jedno staklo i da nam zatvore počtak ispod ulaznih vrati. Malo sporo, ali Bože moj, bitno je da se negdje miče. Mi smo jako sretni što nam je stolarija došla. Izgleda lijepo, kuća sve više liči na realnu kuću u kojoj će se živjeti, tako da evo, radujem se svakom sljedećem koraku. Pratite nas i dalje. Za pitanja sve u komentaru. Sljedeći video očekujem da će biti još zanimljiviji. Toliko za sada i vidimo se. Ćao!